Čelo se danas i uživalo u vinskim kapljicama proizvedenim na našičko-feričanačkim vinogorjima. Evo, kušate vina, kakva su vam? Ma, prekrasno. Jako dobro. Jeste znalac u vinima? Ma, nisam, ali volim. Ljubitelj sam. Ja sam znalac, ne znam, ali volim popiti dobro vino. I mnogi drugi vole popiti dobro vino. A u ovom kraju takvih vina ima puno. Dio njih predstavio se sa svojim proizvodima na četvrtim danima vina i turizma. Predstavili smo svoju ponudu vina, znači iz linije Dika, iz linije Mira, znači svim onima koji su već kušali vina, da utvrde gradivo i onima koji nisu kušali, znači da probaju sva vina iz naše obje linije. Ja sam jedan od, mogu reći, nek početnika, još uvijek amater. Zavolio sam to vinarstvo, odnosno vinogradarstvo, vinarstvo. Zaljubio sam se u to i mogu vam reći da je to jedna nerazdvojna ljubav koja, i jedan posao koji se može uistinu raditi ako se voli taj posao i uživa u tome. Osječko-baranjska županija organizira tradicionalnu manifestaciju Dani vina i turizma s ciljem razvoja turističkih destinacija i sadržaja turističko-vinskih cesta s turističkom ponudom. 2009. godine smo započeli prvi Dani vina i turizma u Belom Manastiru, a onda se krenulo preko Erduta, Osijeka, a ove godine, s obzirom na veliku zainteresiranost, odlučili smo organizirati diljem županije na 4 lokacije, dakle tamo gdje imamo naša prepoznatljiva vinogorja i vrhunska vina. No ne samo vrhunska vina, nego i odličnu gastronomiju i turističke destinacije. Našite same po sebi puno toga mogu ponuditi svojim turistima, svojim gostima i prijateljima. Evo, ovaj sajam to pokazuje, naravno, samo dio onoga što daju Našice i našički kraj, ali uvijek gledamo Našice kao dio turističkog paketa, upakiran zajedno i sa Valpovom, i sa Đakovom, i sa Osijekom, i sa Baranjom, pa i šire sa Vukovarom, Ilokom, Slavonskim Brodom. Znači, evo, jedna destinacija koja će ponuditi puno toga, čak i smještene kapacitete, ali isto tako usmjeriti naše turiste i goste i prema drugim odredištima. Našice su danas pokazale dio te svoje ponude. Govorimo o našičko-feričanačkom kraju, obično u tom smislu, znači Našice od dvorca Pejačević, od više struko nagrađivanog perivoja i trga u akciji Hrvatske turističke zajednice, zapravo čine jednu kombinaciju sa najmlađom, da tako kažem, vinsko-turističkom cestom koja je zadnja proglašena, to je Frankovka Feričanci, i zapravo onako imaju i smješteni kapacitet adekvatan, zapravo mislim da ovo je prostor u kojem se može kvalitetno provesti vikend. A idući vikend možete provesti i u Osijeku, jer se na Trgu Svetog Trojstva u Tvrđi organizira završnica ovogodišnjih Dana vina i turizma. Puno zanimljivosti, puno dobrih vina i zanimljivih turističkih destinacija bit će predstavljeno, a na vama je samo doći.